Emina Tufekčić pa Mladen Simić. Uvaženi gradonačelniče, radno predsjedništvo, kolege, gosti i medija, assalamu alaikum i dobar vam dan. Nama bi svima danas bilo puno lakše govoriti o nacrtu budžeta, o jednom od najvažnijih dokumenata u gradu Zenici, da smo imali ranije prezentaciju plana i programa gradonačelnika i da smo nekad ranije imali prezentaciju dokumenta okvirnog budžeta, to je taj trogodišnji dokument. Druga stvar o kojoj želim govoriti je vezana za povećanje broja zaposlenih. Reforma gradske uprave ne znači nužno smanjenje broja zaposlenih. Drago mi je da smo ustanovili i da u gradu Zenici već dugo vremena nije bio veći broj zaposlenih u gradskoj upravi nego što je to dozvoljeno. Dakle, mi se krećemo u prosjeku Federacije Bosne i Hercegovine, to je 3 gradska službenika na 1000 stanovnika. Prije mjesec dana u gradu Zenici je održana jedna tematska sjednica, jedan sastanak sa predstavnicima Centra za promociju civilnog društva. Bili su prisutni i predsjednici mjesnih zajednica, političkih partija, neki su danas ovdje, pa evo mogu potvrditi ovo što ću ja reći. Građani su pričali o 2 stvari. To je infrastruktura i nezaposlenost. Dakle, problem mladih, problem nezaposlenosti.